pun mjesec u Djevici 27. februara 2021. godine. Transformacija. Astrolog Sanja Paraminski. Astro Aisha. Pun mjesec događa se na osmom stepenu znaka Djevice. Nasuprot njega je Sunce i Venera u ribama. Dispozitor mjeseca Merkur je u vodenjaku do Jupitera. Ima tih osjećaja u kojima goriš, previreš po drugima umjesto po sebi, imaš tih dana u kojima poželiš da je tvoj život drugačiji, da su tvoji odnosi bolji, da su partneri koje privlačiš drugačiji, ima tih trenutaka u kojima lažeš sebe, zavaravaš se, odbijaš stvarnost, savjet, istinu, analiziraš do sitnih detalja sve, a slika ostaje nerazjašnjena. Slažeš, a ništa nisi složila – Zbrajaš neubrojivo i svake jednadžbe ukloniš sebe. U nekim maglama navigavaš po svom životu, pričaš o promjenama koje želiš, tražiš ih, zaluđuješ sebe činjenicom da ćeš početi od sutra. Tako si počela svoju novu dijetu, svoj novi odnos, svoj novi posao, svoju novu priču. Tako si započela sve od tog sutra koje niko nije dočekao, a najmanje ti pretvaraš se u godoa dok čekaš da se on promijeni, da on pokaže emocije, da ti on da pažnju, da se on razvede, da on ostavi nju, da on odabere tebe, da ti ovaj priđe ili da te ona izaobiđe. Reci mi, da li si se ikada umorila od sebe, od te sebe, od takve sebe? Često slušamo kako nekoga umara posao, iscrpljuje ga partner, uništavaju ga djeca, nerviraju ga roditelji, crpe ga prijatelji. Unazađuje ga društvo. Često slušamo ljude koji žele promjene, ljude koji pričaju o njima, ljudi koji su u očekivanju svojih očekivanja, uporno očekuju da im neko drugi promjeni nešto ne čine ništa, stoje u mjestu, posmatraju druge, traži da im neko potvrdi, da im kaže, da ih uvjeri, da neko ili nešto nije dobro za njih i onda opet stoje u istom mjestu, sa istim stvarima, ljudima, odnosima, sa istim problemima, strahovima, patnjama. Zabezeknuto promatraju svoje živote i varaju se, svaki put kada pomisli da promjena ovisi o drugima. Mjesec u djevici nije vrijeme da se lažemo. Budimo iskreni, ti trpiš svoje odnose, ti dozvoljavaš takve partnere, ti ostaješ u tim odnosima, vezama, polunacrtanim slikovnicama koje ti se nude. Ti ustaješ svakog dana sa hiljadu pitanja u glavi i sa još toliko rasutih tema, emocija, dilema, boli, raspadnutih snova i iznevjerenih očekivanja, ali ti ne odustaješ od takvog ritma života od tih scenarija, podupireš ih, hraniš, daješ im sebe, držiš te odnose, takve partnere, taj život i ne odustaješ, a očekuješ da sve samo od sebe se mijenja. U želji da ne donosiš odluku u svom životu, misliš kao, on će te ostaviti pa ćeš upoznati boljega, e pa nećeš. On će ostaviti nju pa ćete biti sretni, nećete. Šef će te otpustiti pa ćeš pronaći svoj životni poziv, nećeš. Doći će jednog dana ljubav tvog života i onda ćeš biti sretna ili sretan, e pa nećeš. Sretan možeš biti sada, uvijek i zauvijek i birati sve što možeš i mijenjati sve što moraš, zato kreni. Jer istina je, kako kažu, nikada nisam vidjela niti jednu životnu transformaciju koja nije započela time da se dotična osoba napokon umorila od vlastitih sranja. Da li, da, li da li si umorna? Astrolog Sanja Paraminski, treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.